Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljam u još jednoj emisiji Život i zdravlje. Tema današnje emisije je kako filmovi utječu na psihu čovjeka, njegove emocije i ponašanje. Filmovi djeluju cjelokupno na ljudski organizam. Film je toliko bogat da nema sfere života koja ne djeluje na gledatelje razne kronološke dobi. Međutim, tajna je kako film zbog svoje razvijene tehnike djeluje na gledatelja, a da im on izgleda kao virtualna stvarnost. Zapravo, režiser filma upravlja našim pogledom i našim doživljajima. O tome ćemo razgovarati sa eminentnim stručnjakom, profesorom doktorom Krešimirom Mikićem. Dobrodošli u emisiju i hvala vam što ste se odazvali. Dobar dan, lijepo vas pozdravljam. Profesor Mikić je najveći autoritet filmske umjetnosti, ne samo kod nas, već i u svijetu. Profesor je Američke akademije za znanost i filmsku umjetnost, Njemačke akademije za filmsku umjetnost, član je žirija za Oscar. Profesor Mikić ima dva doktorata, završio je tri fakulteta, predaje na pet fakulteta, a najvažnije je što je dobio nagradu u Americi i proglašen je najboljim profesorom filmske umjetnosti u svijetu. Dakle, jedna zadivljujuća biografija. Ja vam, profesore, čestitam na zaista grandioznom životnom dijelu iz ovog područja i evo, mi kao Hrvati se ponosimo da imamo jednog čovjeka takvog među nama. Još jedan put dobrodošli. Dobar dan. Zahvaljujem vam na lijepim riječima. Zaista ste me jako ishvalili. Naravno, ja bih ipak rekao jedan od autoriteta u svijetu. Uvijek je teško reći ko je u bilo čemu najveći, ali to je sad i nevažno. Uglavnom, nadam se da ćemo danas moći popričati o onome što zanima vas i naše gledatelje. Naime, ono čime se ja bavim, to je možda najbolji način da predstavim sebe i film koji je u središtu mog interesa. Prije nego započnemo naš razgovor, predlažem da pogledamo anketu, da vidimo što naši građani misle o filmu. Što biste rekli, što je film, stvarnost ili iluzija, evo, svojim riječima? Film je iluzija. Snimaju filmove, normalno. Iluzija, šta bih rekao drugo? To nije stvarnost. Ima neki istiniti film, ali to je ipak iluzija. To nije stvarno. Ono stvarno kad se dogodi, stvarno. A ovo je ipak kamera. Najviše volim drame. Nekak trilere isto, bilo kaj gdje je malo nešto kaj te može iznenaditi, da nije ono klasično i predvidivo. Jel su komedije ono sve već točno znaš koja će fora uslijediti, pa je malo to izgubilo čar. Jeste li ikad pokušali napraviti nešto što ste vidjeli u filmu? Pa jesam, evo, iz jednog filma Žal, jel, Leonardo DiCaprio, recimo to kad sam vidjela Tajland, to putovanje, pa mi je to dalo ideju da bi ja htjela vidjeti Tajland, pa sam si evo tako otišla recimo tam, evo, to neko putovanje sam si dobila ideju iz tog filma. I još jedno isto putovanje, sa Martin Sheenom, Put, koji se isto radi kao radnja u španjolskoj hodočaše, pa sam isto to otišla na to. Jesi li ikad napravio nešto što si vidio u filmu ili si se povodio za nekim primjerom iz filma, možda evo čak i romantičnim? Pa mislim da nisam. Mislim da nisam, iako u zadnje vrijeme ima se više ovih katoličkih inspirativnih filmova, pa u tome nalazim svoje neke idole i smjernice. Puštite li djecu da sama gledaju filmove ili crtane filmove? Crtiće, da, ne previše. Ono, ako me nema doma, tata malo više pušta. Ja ne. A na što pazite od sadržaja, da gledaju ili ne gledaju? Pokušavam paziti da to nisu baš sad neki ono crtići. A vidim odmah, nekak mi je odmah jasno je li onak baš grozan crtić ili je ono onak više za malu dječicu. Jel? Kako se osjećaš kad gledaš filmove? Pa osjećam se uzbudljivo.
Koji ti je film posebno ostao u sjećanju i zašto? Pa možda Samo kući, zato što uvijek ga spominju djeca i ne znam, gledao sam ga više puta. Jesi ga gledao sam ili s roditeljima? S roditeljima. Postoje li neke scene koje ti roditelji ne dopuštaju gledati? Da, to su na primjer neke jako grube koje nisu primjerene za djecu. Evo, profesor Mikić, čuli smo što naši građani pa i djeca misle o filmu. Znamo da je film umjetnost i da zapravo pomoću filma ljudi se mogu identificirati s likovima, mogu proživljavati. Pa malo nam pojasnite, zapravo i putem filma može se djelovati na psihu čovjeka, mogu se usađivati nekakve smjernice kako treba živjeti. Dakle, film ima, ja bih rekla, dosta čarobnu moć na gledatelja. Pa malo o filmskoj umjetnosti. Eto, hvala vam na pitanju. Mislim da smo malo ranije vidjeli jednu zanimljivu anketu u kojoj smo mogli čuti i neke, da tako kažem, točne stvari, a čuli smo i neke stvari gdje gledatelji robuju nekim predrasudama i slično o filmovima. Ali sasvim sigurno, neovisno o tome, čuli smo da film ima veliki utjecaj, kao što ste vi, profesorice, rekli. Naime, zašto je film tako moćan? Film je tako moćan kao medij iz više razloga. Jedan razlog je to što je on umjetnost koja u sebi sadrži čitav niz i drugih umjetnosti. Reći ćemo od kazališta, od književnosti, od glazbe, od slikarstva i tako dalje i tako dalje. To je prva stvar. Drugo, film, sasvim sigurno njegovo djelovanje može biti na gledatelja iz više motrišta, ako gledamo, na primjer, psihološko, može biti obrazovno, odgojno, estetsko, politički, svjetonazorsko, sigurno i tako dalje i tako dalje. Naime, sve se to nalazi u filmu, ali na neki način, ako smijem tako reći, zapakirano na jedan čudesan način. To je upravo tajna zašto nas film toliko privlači. Film s jedne strane, čuli smo i u anketi, za neke je očito blizak stvarnosti, zbilji, životu. Za druge su svjesni da je to sve skupa ipak film, odnosno jedna iluzija. Osobno mislim da je to već problem kod odraslijih gledatelja, a kamoli ne kod djece. Znači, ja znam kad govorim svojim studentima o filmu, o definiciji filma, tada s jedne strane kažem da je film vrsta budnog sna. Što želim time reći? Da je film upravo nešto što nam je, što nam sliči na san, ali nije to onaj san koji mi imamo svakodnevno. Naime, ovaj san je nešto što je slično stvarnom životu. Naime, ono što mi sanjamo je, uvjetno rečeno, je poput zbilje, poput stvarnosti. I mi zapravo kad gledamo neki film, mi bivamo svjesni da smo gledali film, a ne zbilju, tek onda kad izađemo iz mraka, kino dvorane, da je to što nam izgledalo toliko stvarno, ma ipak je to film, ipak je to snimljeno. Znači, upravo ta dilema, stvarnost i film u smislu predstavljanja određenog sadržaja je nešto što ljude zbunjuje. S druge strane, jedna od definicija filma kaže, koju ja isto znam rabiti u svojoj nastavi, kaže da je film
vizualna i auditivna umjetnost. I onda se kaže da je to umjetnost, znači slikovna i zvučna, koja prikazuje na svoj način zbilju, stvarnost. E sada, što tu želim reći? U posljednje vrijeme, teško je precizno odrediti, recimo u posljednjih 5-6 i možda i više godina, ja često naglašavam da tu definiciju danas treba proširiti. Naime, da je film, opet ću ponoviti, zvučna i slikovna zabilježba stvarnosti na određeni filmski način ili virtualne stvarnosti, virtualne zbilje. E sad, o čemu se radi? Mi znamo u današnje informatičko doba da se možemo susresti sa određenim filmovima, sa određenim prizorima u filmu koji nam tako perfektno izgledaju stvarni, koji su s jedne strane sadržajno za nas teško prihvatljivi da postoji tako nešto. Uzet ću najjednostavniji primjer. Na primjer, da je riječ o nekom ambijentu koji u stvarnosti nikad nismo vidjeli, a ovdje gledamo na ekranu i on nam izgleda kao stvarni ambijent, a on je zapravo stvoren umjetno, stvoren je računalom, ali kao što ste vi rekli u uvodu, s druge strane, to je toliko perfektno napravljeno, savršeno napravljeno, da izgleda kao stvarno. Znači, mi možemo reći da već današnji gledatelj u nekim situacijama, a da ne kažem o budućem, ali to blisko budućem, ne nekom gledatelju za 50 godina, nego za 5-6 godina, će se naći u situaciji da nije svjestan onoga kao što je to bilo ranije, da dolazi u kino i gleda film. I sjedne pred ekran i gleda film. Nego on će gledati neku stvarnost, što će mu iz pamćenja, bolje reći iz svijesti, potpuno odstraniti spoznaju da je riječ o filmu. Naime, njemu će se činiti da je to stvarnost kako on vidi u svakodnevnom životu. Njemu će se učiniti da je čak vrlo brzo, kroz par godina ponavljam, da je on u samom filmu. Znači da on nije gledatelj filma, da on nije neko izvan ekrana, ispred ekrana, nego da je on u samom filmu, da je on čak na neki način protagonist filma. Ta činjenica je toliko snažna da upravo tu nastaje ovaj problem o kojem ćemo, vjerujem, dalje pričati, da film može na gledatelje djelovati snažnije od bilo koje druge umjetnosti. Vi možete pročitati jednu knjigu, koja vam se jako dopada, koja je vrlo vješto napisana, koja je znači odlična u tom smislu i koja vam se dopada i obzirom na radnju i ideju filma, temu, novele, likove i tako dalje, ali ona nikad nema takvu moć, ta knjiga, kao što ima film. Zato je, kao jedan dokaz snage moći filma, ja ću vam reći što govore, da ne hvalim stalno film, nego ću vam čak reći što govore protivnici filma. Ima i takvih među teoretičarima određenima. Ima onih koji kažu da film ljude, primjerice, zatupljuje. Zatim oni koji kažu da film na neki način reducira, smanjuje ljudsku maštu. Reći će neko, pročitam neku knjigu i sad lik se pojavi prvi puta u toj knjizi, opisan je i ja, moj mozak, ja kao čitatelj, itekako razmišljam
o tome kako taj lik izgleda. Imam svoju predodžbu tog lika. Jel da? Znači, ja jedno predodžbu, drugi čitatelj vidi na drugi način taj lik. Treći vidi opet na svoj način taj lik. Znači, zaista je mašta gledatelja pobuđena. Kažu oni onda, a vidite, film nam prikazuje gotove stvari. Tu nema više dileme. Kad ja vidim na ekranu... Činjenice. Tako je, činjenice, one su takve i ne mogu ja tu nešto domišljati dalje. Jel da? E, tim protivnicima filma ja sam uvijek i mnoge kolege koje se bave ovim područjem sam spreman reći, e vidite, upravo je tu tajna. Znači, film nam servira, uvjetno rečeno, gotove stvari. Film nam određuje što ćemo vidjeti. Vi ste vrlo lijepo u uvodu rekli da na neki način režiser filma odlučuje što ćemo mi vidjeti i kako ćemo to vidjeti. Nema tu sad više dileme. Pa čak dileme. I proživljavati. Tako je, i proživljavati. Prema tome, usprkos svemu tome što je kao gotovo, jel, servirano, film, opet ću ponoviti, film tako djeluje na gledatelja. Upravo zato, jer očito on jedan spoj raznih, kao što sam rekao, umjetnosti na jednom mjestu, to je sve. Sve te umjetnosti su prilagođene na jedan drugačiji način filmu. Evo ja ću vam dati jedan primjer. Znači, film ima glazbu. Nije isto govoriti o glazbi i govoriti o filmskoj glazbi, pri čemu se misli, o glazbi koja je uporabljena u filmu, koja je u kombinaciji sa vizualnim, sa slikom. Znači, to nije isti doživljaj glazbe kao glazbe koju slušamo na radio prijemniku ili bilo disket ili slično. Znači, riječ je o nečem novom. E upravo to novo je jedan otklon od onoga uobičajenoga i to onda na nas tako djeluje. Prema tome, mogu reći da se može o tom problemu govoriti sa mnogih, dakle, motrišta. Jedno područje koje je jako pritom važno je sigurno što mnogi govore i pišu o tome da je film grublji, primjerice, od života, da je film često više nasilan nego što je život, jel da? A svi vrlo dobro znamo kako, nažalost, meni je žao da je tako, kako izgleda naš život. To vidimo svakodnevno na dnevniku, na vijestima. Jel da? A zašto onda to nitko ne osuđuje i svača, na primjer, na dnevniku kao jednu informaciju o nečem? I uopće o nasilju tu niko kaže, događa se tako nešto nasilno u toj državi, ali zašto ne napada? Zabrinut za odgoj svojeg, recimo, djeteta, to ne napada, ali u filmu napadaju. Dakle, ono što se govori o filmu i što se često čuje, da danas imamo previše nasilja u filmovima. S obzirom da ste rekli da gledatelji na neki način proživljavaju i poistovjećuju se sa tim likovima, onda te brutalne scene negativno djeluju na čovjeka. Imate osjećaj da ste kao supatnik sa tim likom. Nekako ga žalite što je tolike batine dobio ili što ga brutalno ubijaju, siluju. Dakle, te scene nasilja, imam osjećaj da su, odnosno govori se da dominiraju u posljednjih desetljeća na našem filmu.
odnosno na filmovima koje gledamo. Da li je to komercijalno samo? Pa mi takve filmove prikazujemo, pogotovo na televiziji, a ove druge ne. Mislim, evo pa bih vas molila da malo pojasnite gledateljstvu o tome. Hvala na pitanju. Da, moram vam reći da tu ima čitav niz problema. Pa ću ja biti slobodan to reći, odgovoriti na to pitanje na jedan drugačiji način. Često, prvo ćemo govoriti kad čitamo o tim stvarima, kad čitamo tu novitu kritiku medija filma, tada često uvažavajući svaku struku, da odmah budem jasan, znači, na primjer, poštovane kolege novinare, ne govorimo o filmskim kritičarima, nego novinarima recimo koji pišu u određenoj tisku, pa onda psiholozi recimo koji često o tome govore, pa pedagozi koji o tome govore, sociolozi koji o tome govore. Eto, pa ću biti slobodan reći, pošto smo na ovakvoj televiziji i u ovakvoj emisiji, reći ću i crkva i svećenici često o tome govore što misle. E, ja ću biti slobodan reći da naravno da je nama vrlo zanimljivo njihovo mišljenje na isti način kao što nam je važno mišljenje svakog roditelja. To je potpuno jasno. Ali pokušavam biti krajnje objektivan u ovom vašem, na neki način, vrlo teškom pitanju i reći sljedeće. Da bi osobno ja uvažavao sva ta mišljenja, sve te struke, jako ili više nego što uvažavam, oprostite, nemojte me krivo razumjeti, kad bi oni uz ostalo malo više poznavali medij filma, njegov jezik, kad bi bili više, kako je danas pogotovo to trend reći, filmski pismeni. Medijski pismeni. Da, a medijski opet u širjem smislu. Da, jer onda kad takav čovjek, rabeći svoju struku ili stavljajući svoju struku u funkciju objašnjenja medija filma, o tome govori, onda je to nešto drugo. Kad međutim ti ljudi nemaju dovoljno tog znanja, pa na primjer, reći ću vam najjednostavnije, pa o filmu govore na isti način kao što govore o književnom dijelu ili kazališnoj predstavi, jer njima nedostaje upravo da znaju kako film funkcionira i ovo upravo o čemu mi govorimo, kako film djeluje na gledatelje. Evo vam, a pritom, zaboravljaju kakav je to odnos filma i stvarnosti, filma i zbilje. Evo, uzet ću vam primjer, dva primjera. Jednog ću uzeti jedan primjer iz ankete koju smo čuli. Vi ste vidjeli da poštovana mlada kolegica govori kako na nju utječe film, da je ona dobila želju da ode posjetiti, već sam zaboravila Tajland. Koju... A, bravo, hvala. Tajland, zato je vidjela film u kojemu čija se radnja odvija u Tajlandu i da je to sve lijepo prikazano. Svako od nas može reći, pa za Tajland je mogla čuti i saznati i na drugi način, pomoću fotografija, pomoću nekakvih knjiga, putopisa i tako dalje. Da li je baš samo, da li je samo film na nju u tom smislu utjecao? Broj jedan. Broj dva, međutim, drugi njezin odgovor od iste osobe je vrlo, vrlo upitan. Ako se sjećate, ona je govorila da je išla na posjetiti određeni dio svijeta, opet se ne mogu od svih... Hodočašće neko. Hodočašće, hvala vam profesorice. Dakle, hodočašće, zato je li vidjela film... Ovaj igrani film gdje se prikazuje, to je mene, iskren ću vam biti, mene osobno je to zgrozilo. Ako je nju na to hodočašće, ne samo to, vjerojatno bi odgovorila nam za bilo koje hodočašće, ne to konkretno,
film, onda mislim da su tu neki veliki problemi. Da to nije, ta osoba još nije izgrađena do kraja. A evo da vam dam treći primjer koji nema veze s našom anketom. Film čak koji pripada žanru fantastike. Film Superman, broj jedan. Superman je, svi znaju što to je, jel da? I tako dalje. I to je unutar žana fantastike uspješan film. I što se dogodilo u Americi? U Americi se dogodilo da jedan dječak koji je imao 11 godina je otišao na jedan neboder. Hvala Bogu, znamo kako su visoki neboderi u Americi. I zaželio da on leti, da leti, ću se reći za početak, da leti, poleti, bolje reći, s tog nebodera. Jadno dijete, dogodilo se mu ono što svi pretpostavljamo, stradao je, tragedija. Smrtno je stradao. E, sada. Tada je u kinima se prikazivao film Superman. Dakle, odmah novine su iskoristile pisati o tome kako je kod tog dječaka, što je učinio eto koji je to zločin, što je učinio film da je dete dobilo volju da leti poput Supermana. I tu je priča, nije stala, nego hoću reći, za njih je priča bila gotova. Sad počinje napad na film. Međutim, broj jedan. Trebalo je istražiti što je učinjeno. Kakva je to prvo obitelj? Gdje je to dijete odgajano? Kakva je ta sredina, okoliš njegov? I tako dalje, dalje, sve ono što znamo da u takvim slučajima istražujemo. Ne da brani film, govorim zaista točno. Ustanovilo se da je sve ovo ostalo, dakle što nas zanima, je bilo negativno, jel tako? Od roditelja koji su se ponašali ovako, onako. Dakle, sve negativno, negativno, negativno. Znači, očito, to je samo slučajno. Mislili da je povod bio gledanje filma. Ali s druge strane, sad dolazimo upravo na to. Pa kako je on dobio? Je li on gledao prvo taj film? To je naravno broj jedan. Gledao je. Pa kako je mu je palo na pamet da bi on tako letio? Pa palo mu je na pamet, ne da opet branim film. Zato je li to bilo tako dobro, tako savršeno, uvjerljivo prikazano, da mi često kad gledamo i stvari za koje znamo da ne postoje, mi to u tome povjerujemo. Znači, ono što je uvijek važno i što vi u svojoj emisiji zastupate, a naravno i svaka prava televizija bi trebala to zastupati. Ovdje, hvala Bogu, je to jedna od primarnih stvari. Treba odgajati. Mi trebamo odgajati i filmskog gledatelja. Ljudi kažu, ja to imam bezbrojne primjere. Ljudi kažu, ma kaj to imamo odgajati, gledati film? Pa veli, ako gledaš na televiziji, stisneš daljinski upravljač i vidiš, je li tako sve, ne trebaš ništa. Oni zaboravljaju da treba odgajati. Roditelji bi trebali gledati zajedno sa djecom i komentirati, ovo je film, ovo nije moguće u realnom životu i tako. Ako je dijete određene dobne skupine koja ne može još razlikovati što je realno, što je mašta. Vrlo lijepo ste to rekli. Sasvim sigurno. Ono što mi, ako sad u ovom kontekstu spomenemo roditelje, ono što mi koji se bavimo ovim područjem i itekako cijelo vrijeme apeliramo da i roditelji se moraju, opet ću ponoviti moju riječ, filmski, odnosno medijski opismeniti jednako kao i djeca. Jednako. Da moraju, nije samo pitanje gledati film, nego djeca moraju, upravo što govorimo, sa roditeljima razgovarati od gledanom filmu. Koji trebaju, s druge strane, kad malo su malo stariji, trebaju kritički promatrati film. To je upravo to, analitički film. Sad ste mi dali inspiraciju
za jednu misao da bi možda, i kako se pravi sad kurikularna reforma, trebalo i filmsku umjetnost jako zastupati i odgajati, znači, buduće generacije, što kažete, da budu pismeni na tom području. Gospođo profesor, uzdahnuo sam zato, jer je to jedna od mojih djelatnosti rada moga, je upravo već godinama, imam dosta godina, borba za tu filmsku pismenost. E, što se sad događa? Kad opet hoćemo nešto o tome reći. Događa se opet jedan apsurd. Kod nas ljudi, ja vam mogu reći, ja, hvala Bogu, kak radim na fakultetu, imam i brojne kolege kao što imate i vi, i kolegice iz nekih drugih područja, jel tako? Koji, na primjer, uzet ćemo iz područja književnosti. Na prvi pogled, srodno, blisko područje, jel, u jednom segmentu, nazovimo ga, umjetnosti i kreativnosti. Kako se kod nas na to gleda? Gleda se vrlo, reći ću vrlo fino, na jedan pogrešan, banalan, iskrivljen način. Ma kaj budu deca učila o medijima? Kaj budu učili o filmu? Onako ništa ne čitaju. Imaju bezbroj ekrana. Ekran na mobitelu danas, ekran na televizoru, ekran na ovom onom. Znači, oni stalno bulje, moram upotrebiti ružnu riječ, jel da, a ne čitaju. A niko, pritom od tih ljudi, ne govori o tome bilo to dobro ili loše. To je sad opet tema za neku drugu emisiju, ali koliko vremena djeca provode gledajući filmove, odnosno koliko vremena provode pred ekranom. To postoje podaci. Bilo u jednoj vašoj emisiji gdje je bio poštovani profesor Labaš i njegova asistentica gosti, gdje i o tome se govorilo. Znači, to je vrlo bitno, to sam zapravo želio ponoviti, na isti način, sličan način, dobro, educirati i roditelje. Vrlo važno. Ali educirati u smislu temeljnom razgovora o tome što smo vidjeli, što smo gledali. Treća stvar koja je u tom kontekstu važna, ja ću je samo ovdje, ne bi želio vrijeme emisije sada potrošiti, ali ne u negativnom smislu, to zaslužuje i tekako. Kad je riječ o mediju filma, u današnje doba svi znamo, da samo spomenem, od mobitela, fotografskog aparata, da ne kažem od kamera, djeca trebaju se i medijski, evo ako u ovom slučaju hoćemo filmski, izražavati. Oni moraju sami se izražavati. Kao što djece piše neki tekst, jel tako, zadaću, na neku temu, tako kao što dijete crta, jel tako, u školi, proljeće, pa crta motive proljeća, tako dijete danas treba i fotografirati proljeće, snimati film o proljeću, izražavati se medijski. E sad, zašto to govorim? To vam govorim upravo sve u kontekstu naše emisije. Tada će djetetu medij postati nešto vrlo blisko. Ne nešto čemu će se on stalno diviti. Joj, kak je to. A to rade stari ljudi. Diviti kak je to strašno. Mistificirati mediji filma. Stalno, joj, kak je to teško, to sam ti reći. Teško napraviti. Pa kako su to uspjeli napraviti? Pa se čuditi bilo čemu. I nečem što možda nema neku vrijednost. Ali izgleda dobro. Pa onda se oni čude tome i onda počinju govoriti ono laički o Hollywoodu kao tvornici mašte, snova i slično. Ovako kad dijete to radi, njemu će biti poznat mehanizam kako nastaje film. I onda će on tu prvi taj stupanj, prvu stubu riješiti na taj način da on ipak nešto o tome zna. Njemu je medij puno bliži. Dok odraslim ljudima to nije,
to nije blisko, oni se još uvijek tome dive. Znate ono, joj, pa kako su ovo napravili ono. Djeca, to je užasno bitno. Djeca doživljavaju, današnja djeca, su medijski puno... Osvješteniji nego... Bravo, hvala profesorice, baš ste mi pravu riječ rekli. I oni gledaju to drugačije. Ja sam baš u jednom razgovoru rekao sljedeće. Evo, najbanalnija stvar. Strašna, ali molim. Recimo, riječ je o nekoj nesreći. Naravno da je to samo danas, sasvim sigurno niko to ne gleda s nekim olakšanjem, ali govorim sad u životu. Jel? Nekakva mrlja krvi, velika mrlja krvi. I očito tu se nešto dogodilo, jel da? I to je strašno. E sad, kad vidimo tu mrlju na ekranu, kad to vide, neovisno što se time bavimo, kad vidim to vi ili ja, kad smo mi imali recimo 15 godina ili manje, i kad smo vidjeli na ekranu mrlju krvi, svi su se tresli, kak je to strašno ovo ono. Što se događa danas? Danas kad ti, oprostite na izrazu, klinci, ja da kažem iz milja, kad oni danas vide tu mrlju na ekranu, oni, neću reći da su indiferentni, ali to je sasvim jedno drugačiji doživlje toga. A mi, odrasli, koji se ne bavimo filmom, mi to gledamo dakle, na svoj način, osuđujemo i tako dalje i tako dalje. To je veliki problem. Mi ne smijemo film danas promatrati na način onaj kao da smo mi sada ta djeca odnosno da su ova djeca danas, ispričavam se, djeca kakva smo bili mi u tim godinama. Jer mediji filma se potpuno promijenio. Ljudi, djeca žive s time. Oni žive, bilo to nama drago ili ne, oni žive cijelo vrijeme u medijskom okolišu. Razumite, oni su okruženi medija. Ja ne želim ni u jednoj sekundi da me se ne bi krivo razumjelo reći da tu ne postoje određeni problemi. Ali smatram, ponovo ću reći, da će oni biti puno manji kada se o tome, ponavljam se, oprostite, što se je gledalo, kad se o tome razgovara, govori i tako dalje. Jer film, upravo zbog svoje popularnosti, otvara enormno puno područja za razgovor. Jel da? Sa svih područja koji inače nas prate u životu, jer film je život. Evo ja ću vam reći svoj primjer. Ja gledam jako puno filmova. I sad to nije važno, ne želim se time hvaliti, ali je to činjenica. Čovjek sam koji sam, eto, valjda sam nešto i studirao u životu i učio, dakle, i obrazovan sam. I sada, uzet ću nešto što će ovako biti popularno gledateljima, potom kad govorimo o tom mi stariji, jel da? Sjetite se, recimo, situacija kad ste upoznali neku osobu suprotnog spola koja vam je bila jako draga, simpatična, pa ste recimo ju pozvali na sladoled, jel da, u neku slastičarnicu. To je kak ti svi čerče, zgodno, romantično i tako dalje. Ovi koji su malo danas moderniji će malo reći to je bez veze i tako dalje, ali što vam ja hoću reći? A ja, koji imam to medijsko iskustvo, veliko gledanje filmova, ja ću se sjetiti, to ne znači da ću to imitirati. Joj, sjeća se onog filma XY u kojem je bio baš prizor djevojke i jednog mladića u slastičarnici, kako su se oni upoznali i tako dalje. To će biti to. Tamo će biti neka druga situacija, možda teža, jel tako? Možda smrt nečija, ne de Bože. Jel da, pa je bila u filmu, pa se neke situacije, obitelj se skupila, pa se sad tamo događaju razne stvari. Znači, zašto se to... Zato je li mi... Jer film, koji god žanra bio, ako ne idemo sad u žanrove koji pripadaju znanstvenoj fantastici i sl. On je strašno vezan u život. S druge strane, ako mogu reći, dokumentarni film, koji a priori prikazuje život, ljudi
kod dokumentarnog filma često mu daju takav značaj da kažu joj, pa to je istina, vidiš, to je bilo na filmu, to je bilo u filmu, to je... Ali je to bilo je, istina. Da, kažu tako. Kažu, kad ja pitam nekada na početku studente svoje ili djecu u školama, što mislite, da li postoji režiser filma u dokumentarnom filmu? Joj, ne, pa to je vele, oni čak i ovi današnji, ne, pa to je život, to je kao da je sam život napravio film. A onda im kažem, pa nije, vidite, to je režiser i ovdje prisutan, nije toliko nametljiv, ali je prisutan na svoj način. On je odredio prvo o čemu ćemo gledati film. Znači, neki odabir je napravio. Život je prebogat, kolike teme nudi i tak dalje i tak dalje. Znači, jako je važno, posebice kod, to ste vi profesorice spomenuli, nisam to htio prekidati vas, odnosno ja sam tako dugo pričao, pa se ispričavam ujedno gledateljima što su moji odgovori dosta dugi. Hoću reći da kod male djece, vi ste to na neki način spomenuli, u jednom trenutku postoji jedan veliki problem. Djeca nisu u stanju u mlađoj dobi, ja sad neću, nisam od tih koji volim reći od toliko, toliko. Nisu u stanju razlikovati, na primjer, život i film. To je jedna stvar. Drugo, nisu kod filma. Nisu u stanju razlikovati neki igrani film, na primjer, i neku reklamu. Ne, to je za njih film, opet. I tako dalje. Tako da postoji tu čitav niz problema. Ali smatram da zaista roditelji bi morali praviti jedan screening, jedan filter što djeca smiju gledati, što ne smiju. Iako zabrane nisu, one su kontraproduktivne, ne treba zabranjivati, ali nekako moderirati, usmjeravati. Jer recimo idemo sad malo o hororu. Horor je jedna vrsta koja je toliko vjerna, zahvaljujući tehnici i napretku tehnike, da zaista pa i odrasli, ako su psiholabilni, mogu imati reakcije. Naravno da djeca mogu imati noćne strahove, ali ključno je da roditelj objasni da je to film ili da nekako ne dozvoli gledanje takvog filma. Da, vrlo dobro ste rekli, profesorice. Ono, prvo čim se slažem 100%, znamo da inače života da svaka zabrana rezultira. Dakle, to je danas nemoguće na neki način zabraniti, ali kontrolirati, usmjeravati ovo sve što ću ponoviti što ste vi rekli, razgovarati o tome, osvijestiti da je to film, da je to, eto, danas film, mi znamo da može rastužiti, može razveseliti, može svakakve emocije koje ljudi razvijate, pa eto... Jer ljudi i plaću dok se gledaju film. Upravo tako. Jedna emocija je i strah. Jel? I tako. I sad postoje ti filmovi, ali tu je sad ono što sam govorio o krvi na ulici. Danas na djeca to ne doživljavaju uopće na taj način. Oni vam danas su toliko... većina, ne svi, a pogotovo oni koji razgovaraju sa roditeljima, nastavnicima i tako dalje, ovaj u školi, oni su svjesni da je to film. Oni to baš doživljavaju kao jednu zabavu. A mi stalno mislimo da će oni sada, ovaj je nekoga oprostio na primjeru, nekoga davi, jel, sad će ovaj doći doma i sad bu sigurno davio peseka kojeg voli, a ne de Bože, mamo koju isto voli. Razumijete? To baš danas, to su situacije na kojima se mnogo, mnogo o takvim stvarima govori. To su predrasude. To ono kad sam rekao da smo je na početku čuli kod onog gospodina u anketi. Naime, druga je stvar što ste vi vrlo lijepo konstatirali, što je negdje vratili na naše ranije ove razgovor o tom, da je to toliko uvjerljivo da ti ne možeš vjerovati da se to ne događa. Ali tu je upravo ta riječ uvjerljivost. E sada, pardon, recite. A, oprostite.
Kad meni, recimo, kad razgovaram s nekim uvjerljivo, to veli, pa to je nemoguće, pazi, kaj on sada je napravio, nije važno, s djetetom, sa ženom, što im radi i tak dalje. Kako je on svojoj ženi, je li ljubomoran na nju, a ona je vješti pijanista, upravo, i onda je on ljubomoran na nju i određuje, oprosti, ali evo, ne gledamo to srećom, pa je to sad opis. A filmovi se uvijek, moram reći, nikada se ne opisuju, nek se gledaju i slušaju. Ali evo, onda će biti manje ovo šokantno kaj govorim. Odreže on prst. Ma veli, kakav je to tip, kako je odrezao prst. To je meni nemoguće, zašto je to napravio? Postoji uvjerljivost filma. Ako je u nekom filmu režiser kontinuirano provodio nekakvu misao, neki stav o junacima, filmi. Ali u tom filmu, to ne znači da bi doma u našoj kuhinji neko to isto činio. Nego u logici tog filma, u toj filmskoj priči. Ali to, o čem ja sad ovako govorim, to traži taj razgovor. O tome. Se malo vratimo još i na crtani film. Vi ste govorili već i jednim dijelom lijepo rekli kako djeca drugačije doživljavaju, ali imamo utjecaj azijskog filma, borilačke vještine, kung fu, toga imaju crtanim filmovima, djeca gledaju ta nasilja. Pa evo malo još gledateljima, da li je to zaista tako negativno kod djece ili djeca ipak imaju neko drugačije rasuđivanje? E, baš mi je drago, opet na ovo pitanje vidim kako ste lijepo, neovisno što to, inače vi razmišljate o tome tako, ali kako ste lijepo ušli u našu priču. Ne da sam ja utjecao na vas, nego samo tako smo kroz razgovor, evo mi kroz razgovor mnoge stvari spoznajemo. Kako ne bi, kad bi roditelji razgovarali s djecom, a ne ih samo pustili, da smo na miru od ovog malog, daj mu nešto, ne gleda tamo nešto i tak dalje. To je to. Upalimo, znači, crtani film. E, a sad smo o crtanom filmu. Crtani film, kao i kung fu film koji ste dobro povezali. Kung fu, joj gledaj kako se oni tuku, na koji način, jel da? Joj, sad se mu naše dete tak tuklo i sve skupa, misle ljudi. Znate kako oni doživljavaju to u filmu? Oni doživljavaju, današnja djeca, doživljavaju to kao jedan izuzetno vješto izveden, skoro se usudim reći balet, kao neku koreografiju. To uopće nije za njih ta tučnjava kao što mi stari, koji se, dobro, reći ću samo to, kako mi to tumačimo. E, sad dolazimo do crtanog filma. Crtani film. To je područje posebno zanimljivo. Reći ću vam prvo, neovisno o našoj temi, zbog čega? Zato je jedno pogrešno, totalno pogrešno razmišljanje da djeca trebaju gledati samo, kad su jako mali, da trebaju gledati crtane filmove. U današnje doba, pa ja to znam vrlo dobro, a znate vi, poštovana profesorica i naši gledatelji, da djeca danas gledaju, sviđalo se nama, ne sviđalo, sve, a da ne velimo u onim obiteljima gdje roditeljima, ovo što sam malo prije rekao, je baš potpuno svejedno što gledaju. Znači, oni gledaju, znači to je prva pogreška generalno. Misliti, znate, ono, deca moraju, pa kak se mi sećamo, kad je bio Disneyev neki filmić, pa to je bilo predivno, samo to i ništa drugo. Tada mi se ne želim, nemojte misliti, pogotovo ne želim ništa politički govoriti, to mi na kraj pameti nije, ali uopće kad govorimo o minulim vremenima. Onda, zbog raznih problema, u ovom slučaju nestašice tih filmova, svega, naravno da su deca gledala crtane filmove i bili smo sretni da ih uopće gledamo. Na televiziji je bilo tako i sve skupa. E, hoću reći da je to prvo, znači, pogrešno razmišljanje. Djeca gledaju sve, treba o svemu razgovarati. E, pa ću vam onda možda za kraj dati jedan primjer. A ovo sad o ovome. Tom i Jerry. Dakle, ti predivni junaci u tim predivnim filmovima koje vole i odrasli. Ali ima puno nasilja u Tom i Jerryu. I djeca. I tamo ima, kad bi ovako gledali, koliko tu ima nasilja. Katastrofa, pazi. Kaj se tu se gleda, kako ga on lupi po glavi, kako ga grize, kako
čuda sve. Pa da, od svakog. Kako to? I sad neki koji, to je ono vraćanje na ono ranije, koji su stručnjaci perfektni u svom području i kad prenose to na film, tu počinju griješiti i ne poznaju film. Ne poznaju film. Rijetki su, svačate, koji su i filmski stručnjaci ovi. Onda to daje pravi rezultat. Nego, oni govore, to je strašno, deca ne smo gledati Toma i Jerrya, pazi, i takve stvari. I pisali su to i doktorate i svašta o tome, ja ih poznam dvoje, troje, bolje da kod nas, da o tome sad ne govorim ništa. Mislim da je to potpuno pogrešno. Jer djeca su svjesni te stilizacije kakva je u animiranom filmu. Da to, tu su baš jako svjesni da to nema veze sa zbiljom. Nikakve veze. I prema tome, zašto mi to stalno namećemo? Tražimo krivca. Naravno, puno vremena djeca provode gledajući u ovom slučaju crtane filmove, onda je to sigurno crtane. Pa zakaj se on sad tuče, brat i sestra se tuku doma, pa naravno su gledali Toma i Jerrya, mislim. Katastrofa. Ali, evo jedan vam primjer. Vrlo zanimljiv. Što su mediji danas? Bio sam na jednom skupu nastavnika i profesora jedne županije, neću namjerno reći koje. Bilo je oko 100 slušača. Govorili smo o filmu kao predmet u školi i tako dalje. I onda jedna profesorica uvažena, ovako već negdje pred mirovinu, kaže, joj, nemojte se ljutiti, profesor Mikić, veli, nemojte, molim vas, puno, kao oni to tako shvate, krivo, nažalost, neki, hvaliti film. Pa naravno ću hvaliti film, a isto ću i kritički govoriti o njemu. Kaže, evo vam jedan primjer što radi film. Kaže, u 5. razredu osnovne škole, ona je inače profesorica hrvatskog, u 5. razredu osnovne škole, ja sam baš u svom razredu, kaže, čiji sam razrednik, gdje imam predivan prijem kod ovih učenika, zaista me jako vole, poštuju i sve. Evo što je film meni napravio u mojoj karijeri. Kaže, došla sam u razred i pitali su me ove učenici, profesorice, jeste vi gledali, tada je počelo prikazivanje, Gospodara prstenova, jeste gledali taj film? Veli, ja sam im odgovorila ovako. Dajte me, molim vas, pustite na miru, ja nemam vremena za to i to je loš film, rekla ona. To je bilo njezino. Samo, jel da postoji dobro, loš. Samo to, niš dalje. Kaže, ja vidim, ovi učenici me čudno gledaju, prije su uvijek bili nasmiješeni, lijepo se sa mnom šalili, smijeli. Veli, tek vidim, tog dana ništa dalje se s tim ne događa. Dan iza, kak je ona i razrednica, više je s njima. Kaže, ja vidim, opet to je neko čudno ponašanje. Oni, ko da me više, tako je ona rekla svojim riječima, ali to i je tako, jel? Ovo više me kao tak ne vole, obožavaju kao prije. I onda sam ja u razgovoru s njima kasnije shvatila da oni ne mogu oni shvatiti i razumjeti kako to, ne? Da ona nije gledala film. To je sigurno negdje u počvesti i to. Ali da je mogla govoriti o tom filmu, ali bez jedne riječi, argumentacije, nešto što je to. Znači, ona više, nemojte me krivo shvatiti, znam da nećete vi, profesorice, ali mislim, naši gledatelji, da ne bi sad rekli, evo, Miki, sad to nešto, nego točno vam pričam događaj. To što je sastavni dio njihovog života, ona o tome, to je upravo ono i kad smo i roditelji spomenuli, ona uopće nema volje o tome s njima razgovarati, pa su oni ostali duboko razočarani. Jer je to sastavni dio, ponovit ću, stalno tu misao ponavljam, ali mislim da je važno, njihovog života. To je njima kao i mnoge druge. Ne kažu oni pritom da i druge stvari ne zanimaju. Ne kažu oni njoj pritom da neće sad čitati, nego će gledati samo filmove. Da li je to istina ili nije, to pustimo u stvarnom životu. Ali, hoću reći, tako je film, to je bila samo ilustracija, naravno, tako je film moćan da nas može mijenjati naše odnose sa bližom okolinom. Jel da? Tako da,
da mislim da je to sve skupa jedan veliki problem van okvira, naravno, i ove naše emisije. Ovo je samo neki uvod u razmišljanje o svemu tome. Ako smo nešto, vi ćete vjerojatno još imati svoja pitanja, pa se ispričavam što se to velim. Ako smo nešto naučili smo da je veza filma i stvarnosti, filma kao neke filmske priče stvarnosti, da je ona prisutna skoro uvijek. I onda kad je riječ o nekim žanrovima koji pripadaju fantastici. Evo, banalan primjer, na jednom banalnoj osnovi, on je puno složeniji. Znači, imamo neki film u kojemu su roboti. Roboti su za nas, ipak još danas, koliko god je doba kad se oni još malo više počeli razvijati, ipak su oni za nas neka bića koja mi dovoljno ne poznajemo. Ali, ako mi primijetimo i danas u filmu znanstvene fantastike da je robot malo čudan, kao da je napravljen, improviziram, iz papira, nas to na jedan put. Što nas buni? Zbuni nas jer mi vidimo da on nije stvaran, jel tako? Da je to nekakva, bum rekli, kulisa, neka lutka. Toliko je to kod filma važno. Mi smo naučili da on u svemu i kad prikazuje fantastično, on mora djelovati kao stvarno. Rekli smo, film je umjetnost. To i to velika. Zadire u sve sfere. Međutim, ima nešto i što ne bi mogli nazvati umjetnošću, a što bi vas voljela pitati, iako možda i nije dolično za ovu emisiju, ali je realno, s obzirom da tinejdžeri vole gledati porno filmove koji zaista nose negativnu poruku. Tu nema ljubavi, tu je dosta vulgarnosti, tu je na neki način profaniran taj odnos između muškarca i žene, ali znatiželja koja je karakteristična za doba puberteta će njih kriomice usmjeravati na tom. Kako objasniti, kako reći roditelji, što učiniti? Rekli smo da je zabrana kontraproduktivna, ali kako se recimo tu postaviti prema tome, iako nažalost i nekakvi često se čuje da i odrasli to znaju gledati. Jel? Što vi kao filmski ekspert o tome mislite? Da, postavili ste jedno vrlo teško pitanje. Jedno pitanje koje je danas još uvijek vrlo, vrlo aktualno. Mi naime moramo znati da pornografski film zbog svog sadržaja i zbog života uopće je uvijek bio popularan. Prvo zato jer je bio, kako je ono velimo, ipak se govorilo jedno vrijeme, zabranjen, jel tako? To je prvo. Internet je međutim otvorio, koji na drugim područjima, ali sad nećemo o toj temi, otvorio jedno ogromno područje ponude svega i svačega, a posebice ponude one koje ste vi na jedan način tržišno je to orijentirano, koje je otvorio internet zbog financijskih razloga. Međutim, stalno, i to mi je drago na neki način, evo čak i pitanje pornografije, nas vraća na naše početne ove teze u emisiji. Zašto je to prvo toliko gledano? Zato jer je to što je zabranjeno vrlo, vrlo primamljivo. Da, ali realistično. To je taj problem. Što to djeluje vrlo realistično. Koliko god ta ponašanja, devijacije određene koje postoje tu i sve ostalo. Ali je nekvalitetno. Da. Sa filmske strane. To je potpuno jasno da je to nekvalitetno. Ja ću ovako vam reći. Pornografski film kontrolirati, usmjeravati mlade, pogotovo mlade gledatelje na njega, opet nas vraća na jednu našu početnu tezu. Bez
velikog utjecaja roditelja, sudjelovanja roditelja u gledanju. Ne mislim naravno da će oni gledati s djetetom pornografski film, to na kraju, nego mislim dobro me razumite zašto mu nije dobro da to gleda. Pokušavati samo kroz razgovore, pokušavati kroz neke filmove, ako sad pornografiju, što je uvijek vrlo diskutabilno, znate, sada to povezujemo, iako ste vi već odgovorili, sa ljubavlju, naravno, koje tu često nema. Onda pokazivati nekakve, kao kontra, nekakve filmove koje zaista preferiraju ovo što smatramo pravo, ljubav, ljudske vrijednosti i tako dalje. Isto je vrlo teško to. Treba jednostavno... Vrijeme nam je odletilo. Eto, i vaše enormno znanje, evo, plijeni. I zaista bi mogli još puno. Samo na kraju, imamo minutu još reći, radite projekt, film sa aureolom. Pa što je to? Ukratko. Eto, baš mi je drago da ste to spomenuli. Eto, žao mi što je ovo ovoliko trajalo. Nadam se da ću još koji puta biti gost, ako će vam odgovarati, ako našim gledateljima se to dopadne na vašoj televiziji. E sad, filmuju sa rolom je upravo nekako, eto, iza ovog, nažalost, priče o pornografskom filmu, upravo pitanje koje je onako dobro sjelo, kako se zna reći. Naime, filmuju sa, u današnje doba, kada zaista je ponuda enormna na svim, kako se moderno kaže, platformama, jel da, ponuda filmova. Znači, treba, očito zbog razloga koji smo spomenuli u smislu negativnih stvari oko medija, treba postojati mjesto, kino, gdje bi se prikazivali filmovi koji promiču, koji se zalažu za ljudske vrijednosti. Vi vrlo dobro znate, pogotovo ova televizija upravo tako i funkcionira u cjelokupnom programu. Znači, filmovi tog karaktera. U tom smislu, na tome ja radim. Znači, u Njemačkoj smo napravili jedan eksperiment, pokrenuli takvo kino. Posjet je enormni. Kao, ako smijem iskoristiti, ako vaše pitanje nije u završnici, isto treba ozbiljno u našoj Hrvatskoj poraditi na tome da imamo pravo kino isto tako za djecu i mladež, a ne kao da je to uz ostalo i tako, nego specifično takvo kino gdje se upravo na neki način sad u jednom drugom smislu prikazuju filmovi i gdje se razgovara o filmovima, gdje se prije nešto kaže o filmovima i na taj način zaista to, eto, reći ću što ste vi na početku rekli, uživanje u umjetnosti, u filmu bude potpuno, a i na opću korist budućih generacija u jednom ljudskom smislu. Eto, to je moja želja da film počinje funkcionirati tako, počinje zato, kažem, jer su ovi ostali mediji koji su toliko jaki, danas malo, ne nikakvom namjerom, ali toliko su moćni, opet ću to reći, malo to ugrozili. Znači, moramo malo se vratiti tome i to istaknuti. Dakle, film, evo, znači, na neki način indirektno djeluje i na ljudsko zdravlje, jer zapravo djeluje na njegovu psihu, djeluje na sistem vrednovanja određenih moralnih vrednota. Dakle, mogli bi još puno razgovarati, ali vrijeme nam je isteklo. Ja vam se od srca zahvaljujem. Eto, ja vama puno što ste ukazali často u televiziji i bili naš gost. A vama, dragi gledatelji, zahvaljujem na pozornosti. Gledajte nas ponovno u emisiji Život i zdravlje. Doviđenja.